SDP je bio prvi koji je prije gotovo 3 godine u Hrvatskoj osmislio cjelovitu stambenu politiku koja bi trebala za cilj imati to da građani naprosto ne bankrotiraju, ne uđu u dužničko ropstvo kada si kupuju stan. Danas vidimo da je to tema koja dovodi do toga da ćemo u Europskoj komisiji imati posebnog povjerenika ili povjerenicu, jer se gospođa Šuica takmiči upravo za taj resor koji će se baviti stambenom politikom. Na inicijativu naše grupe, a u našoj grupi na inicijativu SDP-a, ušla je stambena politika kao nešto što se financira sredstvima Europske unije i što postaje europska politika. U krajnjoj liniji to je i fair. Govorio sam i ovdje više puta. Ako pritisak na naše tržište nekretnina čine primjerice i državljani Njemačke, Italije, Austrije, koji sa puno većim plaćama kupuju nekretnine ovdje pod jednakim uvjetima, e pa onda Europska unija koja je s jedne strane generator problema mora postati i generator rješenja. To je tek jedna u nizu stvari, a o drugima reći će vam nova predsjednica ili predsjednik. Što se tiče poreza na nekretnine... Pardon, izvolite. Što se tiče poreza na nekretnine, kako sad vam gledate? Dakle, SDP je o tome govorio i u vrijeme kampanje. Mi od te teme nismo bježali. Nismo se skrivali i nismo lagali hrvatske građane kao neki koji su tvrdili da to nije tema, da se o tome uopće ne razmišlja. Porez na nekretnine je Hrvatskoj potreban. Sad sam govorio o problemu stanogradnje i stambene politike, odnosno nedostatku iste. Međutim, porez na nekretnine ne može biti samo tu da se popune proračune. On mora imati cilj. On mora imati cilj aktivacije nekretnina, on mora imati cilj da se brojni ugovori o zakupu, najmu i slično koji su sada u sivoj zoni uvedu u redovan sustav. On mora imati za cilj da primjerice i dan danas brojni podstanari koji nemaju ugovor, dobiju ugovor, da budu zaštićeni, da ih se iz nekretnina u kojima stanuju ne može izbaciti zato što je gazdina kćer, ne znam, pred vjenčanjem ili slično, što se recimo mojim prijateljima dogodilo dok su studirali. Dakle, doslovno, za 5 dana selite. To ako imaš ugovor, ne može. A ugovora nema, jer se brojne stvari rade na crno. I ključno, sredstva koja prikupimo porezom na nekretnine moraju biti ciljano korištena.